dan svima. Svi smo se rodili sa 3-4 kile. Razlika do današnje kilaže je hrana koju smo pojeli. Dakle, hrana ima osnovni utjecaj na kvalitet naših tjelesnih stanica. Danas ćemo razgovarati sa Dragom. On je imao godinama problem sa dijabetisom i sa visokim tlakom. Više ga nema, promijenio je prehranu. Koliko je trajala ta promjena prehrane, kako je utjecala na vas promjena prehrane i koliko ste imali inzulinskih jedinica prije promjene prehrane i nakon promjene prehrane? Pa ovako, to je znači već po treći dan mislim da sam se ja oglasio i oduševljenje moje je bilo već veliko jer sam shvatio da je meni šećer u redu, držim se znači uputa iz knjige i jedem sirovu hranu. Koliko ste imali jedinica prije? Ja sam uzimao 4 puta 3 dnevna po 15, već sam i zaboravio koliko, Bože dragi, godinu dana je prošlo već. 15 i noćni jedan, znači 4 puta dnevno, bockanje. Koliko je vam visoko bio šećer? A šećer je nekako je s tim inzulinom, ja sam njega držao pod kontrolom nekako. Ali je to sve skupa 4 puta dnevno, to je meni bilo užas. Nisam imao života, stalno razmišljam šta trebam jesti, da li sam trošio energiju, da li Stalno je bila i šta ću jesti, i jesam li jeo prije inzulina. Uglavnom, voće, pa voće, da, nekako je bilo zabranjeno i tako taj cijelo jedno to krivo uvjerenje, sad mogu reći, to je trebalo je to je nekako razotkriti, rasvijetliti i dati nekakav novi smisao i to je ova knjiga meni napravila. U biti pomogla bi je u situaciji gdje nisam nalazio godinama odgovore na puno pitanja i onda se pojavila knjiga Alenova i onda je bilo sve jasno i jednostavno objašnjeno. I to je rezultati su, kažem, bili prvih dana već vidljivi. Poslije mjesec ili dva sam radio prve nalaze kod doktorice i ujutro mi je bio šećer, kad sam sebi sam ga mjerio 4,7. Prije nego što sam išao dole šta kaže doktorica? Na testiranje, ali tamo je pokazalo kod njih 6,3. Onda sam posumnjao da možda imaju tamo da dižu malo dizalicu šećera, pa mi je tu jedan friend rekao isto koji je medicinar, kao kad dođeš u tu ustanovu odmah ti skoči šećer. Tako da u biti to je bilo jako, meni se to primilo zato što odmah sam osjetio konkretne nekakve promjene. I onda je to bilo motivirajuće za mene uz to što sam se odrekao. Ja sam brojio koliko si inzulina ne dajem, potom sam sebi kvalitetu života novu mjerio. I onda je to postalo jednostavno tako lagano. Onda sam vidio da sve ostale druge nekakve dijagnoze koje sam pored šećera zanemario, ali sam uzimao lijekove, osjetio da nemam žgaravice nikakve, da nemam I sad, posle jedno 6 mjeseci upornog dnevnog kontroliranja i nevjerice još u starog programa da kontroliranja, znači dnevno šećera, 2 sata poslije jela, prije jela, ujutro, na večer, stalno sam to, onda sam vidio da jednostavno da je to potpuno stabilno i da je da sam u polju sigurno. Da, u principu najčešće pitanje ljudi koji su tako dobiju prvi put informaciju, a šta ste točno jeli? To je najčešće pitanje, ali tako? Da, pa krenuo sam biti od voća, inače sam voće kao mali obožavao jesti, penio sam se po stablima i tako da sam ja našao tu uporište da je to meni prirodno, ali nisam znao da mogu samo od voća, tu je trebalo nekako uporište. Znači, samo od sirove hrane to nikad nisam, nekako čuo sam prije, ali nigdje nije bilo upute, niti čvrstog puta, ni vodiča ko bi nekako me poveo tim putem.
A sam povratak na voće i sirovu hranu mi je bilo kao da sam se vratio na majčino mlijeko, jednostavno, lako. Da. Jer sam bio dovoljno motiviran da se toga, i vidio sam i već gradio uvjerenje, nekako na osjećaju zdravlja. Danas ne pijete nikakve lijekove onda? Ništa, ja ne pijem od prvog dana. Ja sam to odmah pobacao, uključujući Imali ste visok tlak? Tlak je bio manji problem i bio je tu hemokromatode, dobro, taj dio sam riješio prije, pa je tu bio sam, znači, ciroza jetre je bila praktično, još sam me vode na odjelu za transplantaciju. To ime moram reći da me ispišu. I u biti sam shvatio da meni ova hrana djeluje na sve aspekte zdravlja i daje mi novog mene, gradi, u smislu, ali bukvalno na svim razinama, radost, energiju, polet, ja nisam umoran nikad, ja imam problema, imam problema praktično naći razlog dobar za ići spavat. Da. Da, to mi mislim, dobro, ulovio sam taj ritam, pa je to uvijek... Koliko imate godina, smijem pitati? 61 će biti sad Evo, dobar ste primjer onda ovima koji kažu da u starosti moramo biti bolesni. Da, ja ne mogu sebe suditi realno, jer prije 10 godina je to bilo, imao sam je do 30 kila više, po sve odvratne navike. 30-ak imao sam preko 100 kila. Ali po zadnjih 20 godina sam bio preko 90 uvijek. Ovo je bio pad sa 86 na 69. I to je bilo, i djeca su dolazila kod mene, a ja sam se gledao na ogledalo onako malo. Da. Jer je bilo, i usput sam radio svjesno disanje. I onda jedna kombinacija, jer sam već godinu prije krenuo sa tim, i onda je to isto oslobađanje toksina i onda je to bilo praktično jedno cijeđenje u smislu, ali moja vjera bila da sam na pravom putu od prvog momenta jaka i to kako izgledam, to mi nije obeshrabrilo, imao sam vjeru da poslije ću vratiti tu i što se je dogodilo. Da, prvih 6 mjeseci traje, prvih 6 mjeseci po mom iskustvu traje. Da, i onda je posle 6 mjeseci, onda sam jako pitao za one u nogama, tu napetost i to je onda počelo, to je bilo oslobađanje. Ja sam bio praktično prošlu zimu gotovo invalid. Ja nisam uz to. Artritis i to je bilo polineuropatija. Metabolički sindrom je to bilo prije 10 godina. Znači, sve što ne treba tu je potencijalno da iskoči kao... I onda je tu bilo i tih dijagnoza koje zvuče eto tako. Zbunjujuće u stvari koje u cijeloj toj priči je to što ljudi su u potrazi za dijagnozom. Kada tražimo dijagnozu, onda smo se povezali sa lijekom. Ako smo se povezali sa lijekom, onda možemo liječiti samo jednu bolest, ali cijela ta priča bi trebala zapravo biti osnova da sa prehranom liječimo cijelo tijelo odjednom. I to je ono što ljudima zapravo teško shvatiti. Barem u pitanju, teško je to i opisati. Jer je došlo jednostavno, došlo je u jednom, znači u jednoj, sad mi se čini jednostavnoj promjeni. Došlo je toliko toga dobroga da ja još osjećam te promjene. Da ja još, u biti, ja sad skakućem bukvalno, bio sam prošlu zimu invalid, nisam, štaka mi je trebala, ali nisam mogao 10 koraka napraviti. I ja sad bukvalno skačem, petama, koliko treba puta. Vratio mi se elastično, sve ono što život, onako esencija života, energija, životna, fantastično nešto, evo. Da. Teško je, Ima puno pogrešnih informacija o javnosti i to ne možemo, naši ljudi jednostavno, su malo izgubljeni u informacijama i ne znaju više koja je prava informacija, koja je kriva. I onda jednostavno su se prepustili, ješću sve pa šta bude bit će. I tu je zapravo osnovna greška, jer s jedne strane doktori stavljaju ugljikohidrate sve u isti koš. Ugljikohidrati ne mogu biti u istom košu, posebno to ne može biti šećer, bijeli konzumni šećer, ne možemo spojiti u isti koš sa glukozom, prirodnom fruktozom i saharozom. To nema nikakve veze jedno sa drugim. To je trebalo, to je velika priča. To kada se odvoji, onda možemo dijabetičaru zapravo objasniti da on zapravo
mora jesti glukozu da bi izliječio dijabetes. Da bi zapravo masnoće životinjskog porijekla i da bi počele stanice komunicirati. I to iz početka može biti kontraefekt kao pogoršanje to je trebalo isto objasniti, znači da nagli skokovi šećera, znam ja prije nisam 2 smokve, izmjerim šećer, dikne mi. Ja sad ali sam taj, znaš, oprosti, sam taj naziv dijabetisa, da je to šećerna bolest je pogrešan. Zato što dijabetes nije šećerna bolest, nego bolest masnih stanica. Zato što ja pokušavam to ljudima objasniti da je gušterača je, znači, autobusni kolodvor, inzulin je autobus, a glukoza su putnici koje autobus mora razvoziti po tijelu. I onda, znaš, ljudi to malo slikovito cijelu tu priču shvate i shvate zapravo da mi moramo potrošiti glukozu nije nam moguće potrošiti glukozu ako je autobusna stanica masna, jer ne možemo doći do autobusne stanice. I tu je zapravo nastaje ta komunikacija loša između inzulina, glukoze i mitohondrija, to jest peći u našim tjelesnim stanicama gdje se glukoza sagorijeva. I kada čovjeku objasniš da svaka naša tjelesna stanica zapravo mora trošiti glukozu, jer ona ne može raditi bez glukoza. I onda su ljudi malo zbunjeni, znaš. I kaže, pa kako, pa doktor mi je rekao da ja ne smijem trošiti glukozu, to jest šećer. Da, ne smiješ trošiti bijeli šećer, ali možeš trošiti glukozu jer moraš je trošiti. Ovi u toj grupi visoko ih je malo, oni koji razumiju stvari. I oni će, ali ovo velika, već za nju naći jezik kako njima, to ja vjerujem da ćete vi naći sigurno. Jer dosta ste na tako genijalna rješenja u biti ponudili. Jednostavnosti su genijalne. Da, tu se zapravo ne radi o nekakvim genijalnim rješenjima. Ja sam samo pokušao na jedan vrlo jednostavan način ljudima objasniti kako radi tijelo. Ništa drugo. Znaš, slikovito im objasniti kako radi tijelo. S druge strane, mi moramo shvatiti jednostavno da naše tijelo komunicira sa hranom. I u trenutku kada smo, popili deci soka od naranče, u tijelo smo unijeli glukozu i kalcij. Sada naše tijelo zapravo mora prepoznati glukozu od kalcija. Naše tijelo se nikad ne zabuni i inzulin nikad ne dođe do kalcija i kaže kalciju, oprostite, da li ste vi možda glukoza? Razumijete o čemu se radi? Pa nema greške. Inzulin uvijek krene prema glukozi i kaže, dobar dan, ja sam inzulin, vi ste glukoza, dođite sa mnom, ja ću vas odvesti do tjelesne stanice. Tu je ta komunikacija koju mi moramo omogućiti ako je molekula glukoze živa, ako nije oštećen ako ta molekula nije oštećena. To je zapravo problem. Ako smo mi tu molekulu glukoze prokuhali, onda smo u problemu, zato što smo to zapravo pretvorili u škrob. Dakle, to više nije glukoza. To je činjenica. I ova isto priča oko termički obrađena hrana je mrtva hrana, to je savršena stvar. To vidim da kod ljudi s kojima ja komuniciram, onako da im je odmah jasno. Znači, da od toga nema nikakva dobra. Da. I to mi se čini kad mi je neki stav. Pa zato što, gledaj, svaka naša stanica zapravo ima informaciju. I to ima informaciju od svojih predaka. I sad, gledaj, primjerice, kod spolnog odnosa, kad spermij uđe u žensko tijelo, on točno zna gdje mora ići, šta mora raditi. Dakle, on ima informaciju. Tako je. On je inteligentan zapravo. Samo mi ne znam šta bi raditi. U trenutku kad je ušao u jajnu stanicu, ženska jajna stanica onemogućava ulazak ostalima. Dakle, i ona je znala šta treba raditi. Ona ga je čekala 20-30 godina i u trenutku kad je on ušao, ona je zatvorila put ostalima. To je po Božjem da se sve događa kad treba. Pa da, i sada gledaj, od 2 DNK stvara se 3. DNK. Znaš, sa samo 4 slova, ali u tom 3. DNK je informacija od svake naše tjelesne stanice, znači 100.000 milijardi naših tjelesnih stanica. Znaš, mislim, koja je to količina informacija. Razumiješ? I zato ja kažem ljudima, vidi, kada sjemenku gurneš u zemlju, u njoj je zapisan DNK, u njoj piše kako će izgledati list, oblik lista, boja lista, plod, boja ploda, čak i miris. Čak i miris tog ploda. Ali,
ako smo tu sjemenku prokuhali, pa pokušali posaditi, onda smo oštetili DNK. I tu više života nema. I upravo to mi radimo sa hranom. Mi oštetimo molekulu hrane koju naše tijelo više ne prepoznaje. To mi se čini kao nekakva organizirana zavjera. Da. Hrana, truje se, liječi i tu se vrti. I to je ta logika u stvari kod prehrane koju ljudi moraju shvatiti. Ako to ne shvate, onda će vrlo teško zapravo i napredovati. Ja mogu se reći da je moj evolucijski put bio noj, od nekih problema sa zdravljem, glavu u pijesak, ne zanima me. Da. Onda sam bio ponosan na to a kad imaš dijagnozu, onda znaš šta ti je činiti. Do sada da u biti nekako moramo preuzeti brigu o svom zdravlju. Da. Puno ranije i ta znanja sad su dostupna i ne može i niko ignorirati. I onda je, ostalo je u rukama pojedinca šta će sa svojim zdravljem. Da. A bitno ja mislim da je ovo, kažem svima, imate priliku prelistati ozbiljnije kad budete spremni ili motivirani. Ja više sam izgubio nekako da će svi tu knjigu jedva dočekati. Ne očekujem ja da će tu knjigu svi, razumiješ, niti pročitati, a kamoli prihvatiti ono što piše u njoj, razumiješ, tako da ima ljudi... Ali ono što osjećam je veliki potencijal zdravlja i veselja, radosti. To je činjenica, znači, svakome sretne, kome vidi i on je svjedoči nekako mojim promjenama tim koje, znači, na golim oku su vidljive da sam zdrav, da sam vedar, da sam pun energije, da sam kreativan. Tvoj put je zapravo u zadnjih godinu dana. Potpuno novi, jedna nova stranica, nisam to sebi znao poželjeti. Nisam znao formu toj želji dati. Zato kažem da je ovo svjesno disanje, bilo koja vrsta, samo da je svjesno disanje, da ljudi shvate jednom kad udahne svjesno da je to praktično da se cijeli život nesvjesno disao. To povezano i sa ovim isto. Znači ono što nam je došlo u paketu, u tim malim godinama, vodi nas kroz život cijeli. Da, Drago, hvala ti što si došao. Hvala vama, Alene, na svemu. Cijela ta priča zapravo trebamo je proširiti kako bi u javnost izašla informacija koja će pomoći i ostalima da jednostavnom promjenom prehrane promijene i svoje zdravstveno stanje. Hvala vam.